Cibalija će u prvoj dekadi srpnja dobiti novog predsjednika. Javni natječaj je raspisan prošloga četvrtka, a nekako u isto vrijeme seniorska će momčad započeti s pripremama za novu natjecateljsku sezonu u kojoj će biti član treće Hrvatske nogometne lige Istok. U donedavnom prvoligašu s Bosuta ovoga trenutka mnogo je kadrovskih nepoznanica. Nema predsjednika, nema direktora, nema sportskog direktora, a nema ni igrača budući da su svim prvotimcima s važećim ugovorima nakon administrativnog izbacivanja u treću ligu isti automatizmom raskinuti. Izvjesno je tek da će momčadi u novoj sezoni voditi Davor Rupnik, koji će na raspolaganju za sljedeću sezonu, sve upućuje na to, imati iz temelja rekonstruiranu momčad sastavljenu od igrača iz slavonskog bazena.